Na prošloj sjednici gradskog vijeća ponovno se pokrenula priča o izgradnji doma za umirovljenike na prostoru nekadašnjeg hotela Gruž. Projekt koji još od 2007. se samo prebacivao iz vlasti u vlast, na sljedećoj sjednici bi napokon trebao dobiti zeleno svjetlo. Nakon prošlotjedne skupštine dioničkog društva hotela Gruž d.d. na kojoj je donesena odluka o kreditnom zaduženju u iznosu od 15 milijuna kuna u Erste banci, nastavak provedbe ovo dugo najavljivanog projekta još uvijek je neizvjesan. Osim projektne dokumentacije koja se prebacivala iz vlasti u vlast, sada se prebacuje i krivica za neostvarivanje samog projekta. Pa ja mislim da su do sad već ljudi naučili da su moji prethodnici sanjali, a da ja izvršavam. Sami dom se sigurno trebao izgraditi puno prije, međutim problem je bila manjkavost projektne dokumentacije, nepostojanje statističkih izračuna, sama statika je bila upitna, dakle sve je trebalo to izraditi kako bi se u konačnici moglo krenuti u realizaciju navedenog projekta. Podsjećamo kako je projekt izgradnje doma za umirovljenike imala namjeru završiti i bivša HDZ-ova gradonačelnica Dubravka Šuica. Obećanje nije ispunjeno. Nakon nje realizaciju doma je najavljivao i nekadašnji HNS-ovac, bivši gradonačelnik Andro Vlahušić. Realizirao ga nije niti on. Danas gradonačelnik Mato Franković tvrdi dom za umirovljenike upravo će ova vlast dovršiti. Dakle, dom umirovljenika u Gružu na iduće gradsko vijeće ide suglasnost za kreditno zaduženje hotela Gruž d.d. Već je završena javna nabava. Uskoro će se nakon osiguravanja sredstava potpisati i ugovor sa izvođačem, sa nadzorom i idemo u konačnu realizaciju. Novi dom bi prema glavnom projektu trebao imati ukupno 48 ležajeva u 32 smještajne jedinice i to 16 jednokrevetnih soba, 13 dvokrevetnih i 3 apartmana. Skoru realizaciju novog doma najavljuje i direktor hotela Gruž Vido Rajić. Morali smo, bila je nepotpuna dokumentacija, morali smo revidirati projekt gdje smo nanovo radili izvedbeni projekt. Sigurno sad se sve riješilo i evo sigurno idemo u izradu. Umirovljenički dom u Gružu jedan je od dva doma čiju je izgradnju obećala aktualna gradska vlast. Izgradnja drugog doma, onoga kraj opće bolnice Dubrovnik, planirana je u 2021.